Svjetski je dan voda. Ponekad sami nismo svjesni njezina značenja, a cijenimo je tek kada nije u dosegu naše slavine. Neki smatraju da je voda previše skupa. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, u gradu Zagrebu cijena jednog kubnog metra 2019. godine iznosila je 18,9 kuna, dok je na primjer u Slavonskom Brodu iznosila 9,9 kuna. Malo je preskupo, ali dobro. Za nas penzionere je skupo, ali eto. Šta možemo? Jel se prije šparala voda više ili danas ili možda mladi ne kuže? Je, je, istina. Jesmo li prebahati prema, u odnosu prema vodi? Ja mislim da nismo. Jel se možda previše troši? Pa ne znam, ja kako koji mjesec. Što se pak tiče cijena voda u Zaprešiću, građani nisu zadovoljni. Voda je skupa za nas samce. Isto kao komunalno, recimo ja plaćam toliko kak i oni gdje je 5 ljudi, to je žalosno. Dobro da sam se namirila vas. A vode puna kamenca, to je sve od kamenca. Voda je skupa jer nam previše otiče po zemlji. Mislite da možda znači ne gospodarimo dobro ili? Ha, ne znam, ne znam. Trebalo bi to malo popravljati. Cijevi i tak promijeniti. Dok 2 milijarde ljudi trenutno živi bez pristupa sigurnoj vodi, u Hrvatskoj je svega oko 5% uzoraka vode za piće povremeno neispravno. Ja ću iskreno reći, godinama sam upozoravala, molila, kudila da mi imamo vode. Ali niko i niko ne zna koliko. Približna zapremnina vode na zemlji, odnosno ukupna zaliha vode u svijetu, iznosi 1 milijardu 338 milijuna kubnih kilometara. To su samo vizije naših ljudi. Mi vodu moramo čuvati. Mi vodu moramo svaku kap čuvati. Mi sve imamo manje pitke vode. Sve manje. A ne sve više. Posljedice koje nosi nedostatak pitke vode jesu zdravstvene teškoće. U Africi i Aziji, gdje postoji mala količina pitke vode, tako se javljaju kolera, tifusna groznica, salmonela, dizenterija i sl. U ovim situacijama, u ovakvim svjetskim situacijama, gdje će biti velika borba za vodu, mi moramo, zato velim, čuvajmo svaku kap vode, iskoristimo ju svaku kapljicu ako treba i 3 puta, ako me razumijete. Svjetski dan voda obilježava se 22. ožujka svake godine, da bi se pozornost ljudi diljem svijeta skrenula na važnost očuvanja vode za piće. Ovogodišnja su tema Svjetskog dana voda podzemne vode. U najsušim dijelovima svijeta to je možda jedina voda koju ljudi imaju. Teškoće sa vodom se pokazalo i ovu godinu. Evo ga, klima se je strašno promijenila. Mi nemamo više proljeća, nemamo više ljeta, nemamo jesen, nemamo zime. Sve je to nekako se poremetilo jedno u drugo. Suša je ovu godinu. To otkriva dugoročna prognoza. Stiglo nam je proljeće u kojem možemo očekivati manje padalina. Na osnovi 3 prognostičkih modela zaključuje se da će Europa biti toplija od prosječnih temperatura u većem dijelu kontinenta. Radi se o efektu La Niña, klimatskom stanju koje i dalje ima globalni utjecaj. Proljeće nema snijega da natopi tu zemljicu, da natopi naše izvore, naše bazene vode. Zato mi moramo se svi osvijestiti. Iz odnosa čovjeka prema vodi možemo reći da često nema poštovanja prema tom jednom od osnovnih uvjeta života. Samo jedno puštanje vode nakon nužde potroši 10 litara vode. A ako je pustimo da teče dok peremo zube, 60 litara. Jako smo bahati, jako. Čovjek uopće nije svjestan kakve ga čekaju, a pogotovo djeca i mladi. Vi morate se trgnuti. Ja sam 25 godina borila se i davala sebe maksimalno. Cilj Svjetskog dana vode je upozoriti i podići svijest o 2 milijardama ljudi koji žive bez pristupa pitkoj vodi. Ovogodišnja kampanja nosi ime Podzemne vode učinimo nevidljivo vidljivim. Radi se o skrivenom blagu koje je naša voda za piće, higijena, naša opskrba hranom i prirodni okoliš.
Počnimo od sebe.